Može? Može, ljudi. Može. Evo, danas smo svjedoci i zalijepili smo prvi plakat. Ovo je početak naše kampanje, kampanja SNSD-a sa svojim koalicijnim partnerima. Kampanja za Republiku Srpsku, za Milorada Dodika, za predsjednika i Željku Cvijanović za člana predsjedništva. Ono što sam ubijeđen, a to ćemo i 2. oktobra potvrditi na izborima, da je Semberija i Bijeljina sigurna i da će dati podršku prije svega Miloradu Dodiku za predsjednika Republike Srpske, a i Željku Cvijanović za člana predsjedništva. Narod Semberije zna šta je Milorad Dodik, Željka Cvijanović i vlada Republike Srpske uradila u ovom periodu od 16 godina. Zna šta je ovdje urađeno, zna šta se radi. Ovdje su i autoputevi, ovdje su i bolnice za obilaznice i sve ono što su oni uradili, i narod Semberije to da zna, da cijeni. Mi smo sigurni da 2. oktobra imamo ubjedljivu pobjedu, tako da ćemo zajedno sa vama slaviti. 2. oktobra mi idemo dalje, nastavljamo sve ono što je započeto, prije svega infrastrukturne projekte koji su započeti, ali sa kojima nestajemo. Ova vlada i Milorad Dodik kao predsjednik i Željka Cvijanović omogućit će kako u Sarajevu, tako i na čelu Republike Srpske, i nova vlada koja će voditi, ona je opredeljena za infrastrukturu, za izgradnju energetskih objekata i za stvaranje povoljnijeg poslovnog ambijenta. To je opredeljenje, narod Semberije to zna, narod Semberije će to podržati i ja sam siguran u pobjedu 2. oktobra. Hvala. Može, ljudi. Evo, danas lijepljenjem našeg prvog plakata mi započinjemo našu pobjedničku izbornu kampanju. U stvari, mi samo nastavljamo kontinuiranu saradnju sa svakim građaninom našeg grada, što će naravno rezultirati 2. oktobra veličanstvenom pobjedom našeg lidera, velikog državnika gospodina Milorada Dodika, kao i gospođe Željke Cvijanović, kao budućeg člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Isto tako, ja vam ovim putem obećavam da ćemo ubjedljivo pobjediti sa naše dvije liste. Liste za Narodnu skupštinu Republike Srpske i liste za parlament Bosne i Hercegovine. Sve to zajedno bit će samo još jedna u nizu nova i velika pobjeda naših pojedinačnih kandidata, kao i kandidata sa lista, tako da, jer je to jedina garancija da ćemo moći sačuvati našu republiku, našu Srpsku, očuvati joj granice i sve to svesti na to da još jači i politički i ekonomski bude, jer to je želja svakog našeg stanovnika. Zato smo ovdje, jer volimo Srpsku, živjeli i do pobjede. Hvala. Još neko? Evo, srećan sam da sam danas ovdje zajedno sa svojim koalicijonim partnerima. Apsolutno nemamo ni jednu sumnju da ćemo pobijediti na izborima. To je konačno i naša obaveza. Svjesni smo i to kako istorijskog momenta u kome živimo i da je bitno da izaberimo Milorada Dodika i Željku, jer samo oni u ovom momentu mogu da sačuvaju Republiku Srpsku. 2. oktobra će biti izbori za Republiku Srpsku i protiv Republike Srpske. Ja sigurno vjerujem i nadam se da će građani, da će ljudi prepoznati pravu energiju i prave vrijednosti. Konačno želimo da Bijeljina napreduje, da Republika Srpska napreduje i da zajedno koračamo još bolje, još više i da uspijemo u svemu ovome. Hvala. Hvala. Hvala.